Lijep pozdrav. Hoće li dugotrajno potpuno zatvaranje otjerati u propast tisuće poduzetnika i njihovih radnika? Ako im se zabrani rad, koje je ustavno i ljudsko pravo, trebalo bi im i na odgovarajući način nadoknaditi štetu. Koliko su učinkovite postojeće ekonomske mjere, naknade, fiksnih troškova, novac za održanje radnih mjesta, paket takozvanih COVID kredita. I dok nezadovoljstvo buja, vlada poručuje da Hrvatska ima blaže epidemiološke mjere od ostalih članica Europske unije. Može li uopće biti otvaranja dok se ne procijepi većina stanovništva? Gosti večerašnjeg Otvorenog su Tomislav Ćorić, ministar gospodarstva i održivog razvoja. Dobro večer. Dražen Orešćanin, izvršni direktor Glasa poduzetnika. Dobro večer. Luka Burilović, predsjednik Hrvatske gospodarske komore. Dobro večer. Dragutin Ranogajec, predsjednik Hrvatske obrtničke komore. Dobro večer. Damir Zorić, glavni direktor Hrvatske udruge poslodavaca. Dobro večer. Mladen Vedriš, profesor na katedri za ekonomsku politiku Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dobro večer. A u emisiju će nas uvesti priča Margarete Jozinović. Nakon 66 dana ključa u bravi, iako svjesni posljedica, neki su odlučili reći dosta. Smo jednostavno prepušteni sami sebi. Prvo iz razloga što te mjere koje su nam oni kao propisali 4000 kuna su nam isplatili tek nedavno za 10-11 mjeseca. Od čega ćemo živjeti u međuvremenu? A i pored toga, ljudi su ludi. Unatoč zabrani i suprotno zakonu, Andrija Klarić otvorio je vrata svoje teretane, pa su treninzi počeli od ranog jutra. Ta odluka nije donijeta na osnovu savjeta struke, da se nisu dobro niti istražili, niti savjetovali. I sad idem trenirati. Pitanje je od čega će naplatiti kazne, mi ne radimo od zadnjih 10 mjeseci 4,5. U zadnja 2,5 mjeseca prihod je nula. Sam me zanima gdje će naplatiti, kako će naplatiti kaznu. Blokirat će račun firme, blati u stečaj, ok. So, što, mogu zatvoriti gym? Pa zatvoren je bio do jučer. Dakle, tu sam gdje sam bio. Moram i s njima. Vlasnik ostaje u pritvoru. Mogao bi odgovarati za kazneno djelo širenja i prenošenja zaraznih bolesti. Teretana je zapečaćena. Malo sam iznenađeno što ima više policijskih auta nego vježbača u teretani, ali eto, očito smo opasni. Primjer vlasnika teretane slijedio je večeras i vlasnik kondicijskog centra u Dugom Selu. Nedugo nakon početka treninga stigla je policija. Znate že sam došao i da mu pružim podršku jer je on normalan čovjek i ovoga ne može raditi koji dosta ljudi koji su pogođeni s ovom tu izmišljotinom i tako. Iako su i mnogi ugostitelji najavljivali da će s prvim danom veljače otvoriti svoje kafiće, to se ipak nije dogodilo. Ljudi su se ipak na kraju, s obzirom kad su uvidjeli koje mogu biti moguće kazne, su odustali od te nakane, jer ipak su i ovako i onako na koljenima, pa im takva jedna kazna svakako ne bi išla sada u prilog. Možemo apsolutno razumjeti njihov gnjev i zašto su htjeli se odlučiti za taj čin, s obzirom da im je napravljena velika nepravda zadnjih mjeseci, jer nisu u istom položaju kao i restorani koji mogu raditi kavu za van. Stotine besplatnih kava za van danas je podijelila jedna čakovečka ugostiteljica. Dosta mi je. Nezadovoljna mjerama poručuje. Počnite slušati naše probleme. Nemojte raditi po šablonama po kojima ste radili kada smo bili normalno otvoreni, jer onda smo mi mogli raditi kaj su nam oni rekli. Sad kad ne radimo, ne mogu oni slati dalje račune, ne mogu nas zaduživati, slagati nam odgode plaćanja jer bude se sve vrtilo u krug. Vrtilo bi se u krug do 10 godina. Znači ako radimo sezonu, opet bude se nakupilo po zimi i stalno bude tak iz godine u godinu. Vrata njezina kafića ostala su zaključana, no građani su rado uzeli kavu i tako podržali ugostitelje. Mislim da je nepravedno, potpuno nepravedno. Dućano smo još u većoj gužvi nego smo u kafićima, to definitivno. Niti kao poslodavci čak nismo niti onih 4000 kuna dobili, znači od čega bi mi trebali živjeti tako. Toliko kontroverzije oko cele te priče i toliko loše se sve to napravilo od strane vlade da je doslovce počinjen jedan doslovce jedan veliki zločin prema jednoj velikoj grupaciji poduzetnika. Iako zajedničke prostorije poput slačionica i tuševa nisu dostupne, u stroge mjere od petka su otvoreni bazeni. Baš ono velika gužva i velika navala u prvih par dana i nije bilo. Očito su ljudi možda nisu ni znali, a možda su čekali da vide kako će to sve izgledati. A evo danas ovdje i koliko čujem i na drugim objektima, da, ispalo je da su jedva dočekali.
Treninge na suhom jedva su dočekali oni najmlađi. Klinci su se vratili, jedva čekaju da počnu trenirati. Malo jesu loši i fizički. Dva mjeseca je jako puno za djecu, pogotovo u razvoju. Ali evo, nadamo se da ćemo sad nastaviti, da nas više neće prekijati do kraja sezone. A sve ovo je, poručuju iz stožera, pokušaj stvaranja preduvjeta za turističku sezonu. Za uspješnu turističku sezonu od krucijalne važnosti će biti da se država može vani predstaviti kao sigurna destinacija za strane turiste. Znamo što se sve događalo prošle godine. Znamo da će konkurencija ove godine biti još žešća, a znamo da je to razdoblje u kojem pogotovo sektor ugostiteljstva u tom razdoblju sezone ostvari skoro 80% svojih godišnjih prihoda. Danas je počelo ublažavanje mjera. Bude li epidemiološka slika i dalje dobra, poručuju iz stožera, ovo je samo početak. Pozivaju na strpljenje kojeg ugostitelji, čini se, baš više nemaju, jer već za srijedu najavljuju prosvjed. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje: treba li popustiti epidemiološke mjere kako zahtijevaju nezadovoljni poduzetnici? Neke od vaših komentara po običaju objavit ćemo u završnici emisije. Gospodine Orešćanin, evo, kao svojevrsni bunt, za danas je bilo najavljeno masovno otvaranje ugostiteljskih objekata, fitness centara, teretana, no to se ipak na kraju nije dogodilo. Je li nije bilo hrabrost ili je možda ipak razum prevladao, neka nada da ćete se ipak nešto uspjeti dogovoriti s vladom? Ostalo, evo, vidjeli smo na početku emisije kako je prošao ovaj vlasnik teretane u Zagrebu, koji je to na kraju uhićen. Poslije podne je također još jedan vlasnik u Dugom Selu pokušao otvoriti teretanu. Da, primarni razlog zbog kojeg ljudi nisu otvorili je strah od represije. I pokazalo se da je strah taj bio potpuno opravdan. Ovo što se danas desilo, kako je jedan gospodin u najavi rekao, je zločin i iživljavanje represivnog aparata nad čovjekom, odnosno ljudima koji su samo pokušali pošteno raditi da bi zaradili za život. I ono što moram naglasiti, tvrdnja da je on prekršio zakon nije točna. On je prekršio uredbu koju je donio stožer, gdje ni na koji način se ne može dokazati, niti ima bilo kakvih znanstvenih dokaza, niti dokaza o broju zaraženih, da je rad fitness centara i teretana uzrok širenju epidemije. Dakle, ovaj čovjek je odveden u zatvor potpuno nezakonito, bez ikakve podloge, zato što je htio raditi i zato što je gospodin Božinović i gospodin Capak i stožer pretpostavio, bez ikakvih dokaza, da u teretanama se širi virus koji se inače drugdje ne širi. Evo, ajde, ministre, zadržimo se malo. Znam da niste epidemiolog, ali ipak zadržimo se malo kod ovoga, kako kaže gospodin Orešćanin, nedostatka znanstvenih dokaza da se virus širi u teretanama, da su teretane žarišta, dakle, zaraze. Pa čak, ako se ne varam, ugostitelji govore da ni kafići baš nisu žarišta zaraze. Imamo podatak kod stožera, dakle, 0,5% slučajeva se može povezati sa teretanama, a sveukupno oko 2% sa ugostiteljskim objektima od svih slučajeva COVID-a. Ako je tomu tako, zašto su oni u lockdownu? Ja ne vjerujem ni jednom jedinom podatku koji će iznijeti bilo Bujas, bilo Orešćanin. Dakle, govorimo o ljudima koji su trenutnu situaciju u Republici Hrvatskoj i epidemiju u kojoj smo ušli prije gotovo godinu dana iskoristili prije svega za svoj politički angažman s jedne strane, gospodin Orešćanin, a s druge strane gospodin Bujas. Ono što je zanimljivo je da niti jedan, niti drugi, ni na koji način ne nose odgovornost za to što rade. Nijedan od njih nije ugostitelj, ali su prethodnih dana upozoravali, odnosno pozivali na bunt sve one naše odgovorne građane i poduzetnike koji su danas ništa drugo nego držali zakona. S druge strane, oni koji to nisu učinili trebaju snositi i sankcije zato što to nisu učinili. Dakle, Hrvatska se nalazi u situaciju u kojoj su naše brojke zadnjih mjesec dana vrlo pozitivne, odnosno puno bolje nego što su bile prije mjesec i pol ili dva mjeseca. Hrvatska se nalazi u situaciju u kojoj možemo konačno početi razmišljati o relaksaciji.
Nalazimo se pred razdobljem u kojem će upravo ugostitelji, nadamo se pred Uskrs, afirmirati, odnosno početi poslovati onako kako su poslovali u ono predkrizno razdoblje ili približno tome i u narednim mjesecima generirati prihod koji osigurava prije svega prihod njima, njihovim obiteljima i njihovim djelatnicima. Vjerujete li i mi danas radimo upravo i odgovorni smo upravo zbog toga što to želimo osigurati. Gospodine Orešin, možete se vi smijati koliko god hoćete. Pa evo, vi, ja se smijem vašoj masci sa inicijalima. Vi ekipa koja stoji iza vas. Međutim, na Twitteru ono što ne smijete učiniti... Da vi meni kažete da sam političar, vi da niste političar, ne biste bili ministar. Vas je politika dovela na mjesto ministra. Političar. Ja sam sve što sam stekao u životu i Bujas, sve što političar. Je stekao u životu, smo stekli svojim vlastitim rukama, a ne kroz politiku. Bujas, a krijete se iza ljudi koji... Ma iza koga se ja krijem? Iza koga se mi krijemo? Krijete se iza drugih ljudi, huškate ih i dovodite nas sve u situaciju. Koga dovodite nas sve u situaciju da se Hrvatska danas kao društvo pita da li treba biti odgovorna i zaštititi zdravlje i živote svojih građana ili slušati vas i ljude poput vas. To vam neće proći. I egzistenciju građana. To vam neće proći. Gospoda, ajmo uključiti u emisiju šta i sad, druge. Hapsit ćete nas. Ne, nego jednostavno neće proći. Raskrinkat ćemo takve poput vas i u konačnici dovesti se u situaciju da Hrvatska u sljedećim mjesecima doživi ono što treba doživjeti. To je relaksacija, to je normalno funkcioniranje i to je zapravo prosperitet naših građana. Dobro, smo radili cijelo ovo. Gospodo, da ne potrošimo cijelu emisiju na dijalog između vas dvojice, bit će još prilike da malo uključimo i druge sugovornike. Gospodine Vedriš, jesu li oni koji su zatvoreni, koji su u lockdownu pravedno obeštećeni od strane države? Pa to ovisi od dva faktora. Jedno je ono što je bilo prvo, pomoći zaposlene. Međutim, u drugom trenutku je vrlo važno pomoći tvrtke, jer tvrtke naravno su puno širi i kompleksniji pojam od samih zaposlenika. Postoje znači fiksni troškovi, postoje krediti, postoje obveze koje se odnose na razini poduzeća, ne na razini pojedinca. I ja mislim da tu Hrvatska država je reagirala u prvoj fazi dobro, ali nisam siguran da sada reagira dovoljno dobro u ovome drugome, što se odnosi na ove kompenzacije i što se odnosi, ja bih rekao, na brzinu osiguravanja obrtnih sredstava, kredita i svega onoga što predstavlja jednu sigurno širu financijsku sliku tih tvrtki. Naime, dragocjeno je sačuvati te tvrtke, dragocjeno je sačuvati taj potencijal koji predstavlja jedno bogatstvo Hrvatske, jedan, ja bih rekao, most prema onom što smatramo da nam je posebno značajno, to je turizam, to je socijalno življenje. Tako da se ne može govoriti o tim tvrtkama kao teretu. O njima se mora govoriti kao jednoj vrijednosti i ekonomije i društva. E sad, kako tu pronaći mjeru u kojem stupnju je država spremna financijski se izložiti? Da li joj je prioritet da zadrži 3% deficita u proračunu ove godine u odnosu na BDP ili je prioritet da na ovakav način spasi jedan gospodarski potencijal? Ja bih rekao, to su prava pitanja o kojima bi trebao ovaj krug ljudi, jer predstavljaju institucije koje predstavljaju tvrtke, razgovarati. E pa, ajmo krenimo i propitivati ljude koji predstavljaju i Hrvatsku gospodarsku komoru i Hrvatsku udrugu poduzetnika i Hrvatsku obrtničku komoru. Nosi li se država na pravi način s ovom pandemijskom krizom? Vuče li te prave poteze, nazovimo to tako, poteze pomoći, što za održanje mjesta, što za održanje likvidnosti? Pa gledajte, ja bih se vratio i na sam početak pandemije i morate znati da su tada potezi ocjenjeni uglavnom od svih dionika da je vlada učinila na vrijeme dobre poteze, prije svega sa ovim mjerama očuvanja radnih mjesta, dakle 3.250 pa 4.000 kuna. I to zatvaranje je u biti nama uistinu donijelo jedan dobar predah i očuvanje, rekao bih, dobre pripreme za u ovim uvjetima koje smo imali u ovoj godini jednu solidnu turističku sezonu. Dakle, mi smo imali negdje 50% od rekordne 2019. godine rezultate, s obzirom da je to netko nam rekao u drugom mjesecu, nitko ne bi rekao da ćemo imati taj rezultat. Sad dolazi ovaj drugi val, međutim, treba jasno naglasiti da svi mi koji smo tražili od vlade i u svim razgovorima nijednog trenutka vlada nije odbila da neće nastaviti mjere ukoliko se na jesen, a ove jeseni se ponovo s obzirom i na jednostavno i zimsko vrijeme i hladnije vrijeme ponovo vratio virus.
I nakon, ja ću još jednu stvar reći, dakle, ugostitelji naši koji stvarno trenutno im je teško, ali tu imamo i promet i kreativne industrije i turizam u ovoj ili onoj mjeri. Ne zaboravimo ni OPG-ovce. Dakle, imamo dosta drugih sektora koji žive i kojima je jako teško. Dakle, da smo mi ipak radili do negdje početka 11. mjeseca, a da su već u državama tipa Austrije, Njemačke, Francuske, Italije, Velike Britanije, to sve pozatvarano još u 9. Mm-hmm. Dakle, i onda je bilo čak propitkivanje u medijima što se čeka, jesmo mi pusti otok, zašto se ne zatvara, što nam se može dogoditi. Mi smo napravili jedno zatvaranje koje je, htjeli mi to ili ne priznat, najliberalnije uz Estoniju u ovom dijelu Europe. I sad hoću reći, dakle, uz ove mjere koje najavljuje vlada, dakle, očuvanje radnih mjesta, likvidna sredstva preko HBOR-a i HAMAG Bicro-a i uz nadomjestak ovih troškova koje oni imaju, dakako, fiksnih troškova vezano za njihov trošak koji oni sad imaju dok ne rade, ja mislim da je to nešto što je optimalno za ovo vrijeme. To nije ono što će možda dati Njemačka, ali nemojmo se uspoređivati s Njemačkom. Drago mi je da ste spomenuli Njemačku kao šlagvort gospodinu Zoriću. Kada recimo kompariramo te mjere pomoći koje neke druge evropske države osiguravaju svojim poduzetnicima i evo, tu što je na dijelu u Hrvatskoj, kako razmišljate o tome, gdje smo mi? Možda Njemačka nije pravi primjer da se uspoređujemo s njom. Da, bilo bi dobro da se možemo uspoređivati s Njemačkom, ali Hrvatska, nažalost, nije Njemačka i nije ni blizu tome. Kakve god da se mjere donesu, poduzetnicima, kompenzacijske potpore, što god bilo, one nikada neće biti dovoljno dobre, jer poduzetnicima su daleko najbolje i zapravo jedine prave mjere je da mogu slobodno raditi. Sve drugo je protiv same prirode poduzetništva. Dakle, u naravi poduzetništva je da je slobodno, da je aktivno, da stvara, kreira, da se bori. To izostaje zbog objektivnih razloga. Slažem se s ovim što je profesor rekao, da su prve mjere bile pravovremene, dobre, da su izdržale taj prvi udar, kasnije su dopunjavane. Uvijek se u tim razgovorima oko mjera prvo počne od toga da se razgovara o tome šta uopće naša država može, gdje smo mi u odnosu na mogućnosti, u odnosu na druge. Nakon toga se razgovara o tome kako i što bi prema kome trebalo dijeliti i ako treba objektivno priznati da sve mjere u startu kako su proglašene i nisu bile obuhvatile sve ono što su trebale, ali je bilo prilike, širile su se i na druge subjekte. Jesu li se proširile na sve? Očito nisu u dovoljnoj mjeri. Ono što je postao problem naknadno u samoj provedbi, tu ima različitih događaja, zatezanja, zaostajanja i tako dalje. Sada se ponovno najavljuje određeno ubrzavanje. Ali meni je ključni problem sljedeći. Ja čak predugo to sve traje i ja čak mislim da ne bi bilo zdravo kada ne bi bilo tolike nervoze. Ovaj neki otpor je pokazatelj da smo još uvijek mentalno zdravi, jer nije u prirodi ljudi da budu na takav način suzbregnuti, ali je na nama svima zahtjev da se na neki način racionalno dogovorimo, da očuvamo zdravlje nacije, da se epidemiološki obranimo i da sutra, kada se otvori prilika, budemo zdravi i konkurentni u poslu. Međutim, problem je sljedeći. Ako stožer proglasi neke mjere i kaže ovo se zatvara, ostaje otvoreno do daljega, a iza toga ne slijede objašnjenja, onda naravno ispada to u javnosti, pogotovo ovoj koja je pogađana time da se radi samo o nekom tvrdoglavom stavu. E sad, uvijek imate ljudi koji su za i koji su protiv, neki vjeruju, neki ne vjeruju, neki imaju političku ambiciju, neki su bijesni. To je naprosto tako. Ali mi imamo dovoljno epidemiologa, ja mislim, stručnih ljudi koji bi rekli zašto je jedna teretana, zašto je jedan kafić izvor zaraze ili nije zaraze i u kojem je. Govorit ćemo još o tim paradoksima. Te mjere se ne obrazlažu na takav način. Ministre, pamtite ovo pa ćete reagirati. A trebalo bi reći. Evo, komentirat će ministar. Što je po vašem mišljenju ono ključno što je vlada trebala napraviti kako bi osigurala poduzetnicima da ipak što lakše prodišu, dišu u ovome lockdownu, a zapravo nije napravila?
što se tiče mjera, ja sam na početku rekao i napali su me da se vlada mora zadužiti koliko god treba da zadrži sve poslovne subjekte i ljude, radnike koji su kod njih zaposleni, jer jedino na takav način možemo onda prebroditi ovu krizu. Reagirano je na vrijeme, odrađen je dobar dio posla, imali smo sezonu i došli smo kraj 10. mjeseca i naravno da se već onda vidlo da ćemo imati daljnjih problema. Korak po korak vlada je pripremala ono što se dogodilo 27.11. i odmah su rekli da, bit će mjere. Znači, ja nikada ne pitam liječnika kako je došao do dijagnoze. To je njegov posao. Ja očekujem terapiju. Vlada je dala terapiju. Obećali su i ispunili. 14 dana ako si zatvoren dobiješ 2000 kuna i doprinosi se maknu. Ako ideš na 15. dan dobivaš 4000 kuna. Za sada vlada to poštuje. Naravno, da, ali je li to slažem dovoljno? Je li to dovoljno? Ma nikad nije dovoljno. Da damo i po 10.000 kuna nije dovoljno, jer ljudima je najbolje pustiti, kao što se svi slažemo, da rade zarade za svoj život. Međutim, ukoliko je zdravlje ugroženo i ako je procjena stožera i onih koji to vode, da je u ovom času bolje da uđemo postepeno u ovu priču, ja im vjerujem. Ja im vjerujem jer ja ne želim riskirati zdravlje ni svojih komitenata, ni svoje obitelji. E sada, postavlja se pitanje hoćemo li mi sada tjerati da se na silu nešto otvori i pravo pitanje, ne strah od represije, nego da ne izgube ono što sada imaju. A to je, ukoliko otvori i krene u priču kava to go, hoće li izgubiti potporu od 4000 kuna? Pričat ćemo još o toj sad već mitskoj kavi. Profesore, vi ste se htjeli uključiti. Mislim, moramo biti trezveni i reći da ne može jedan segment društva, jedan segment ekonomije, koji je posebno pogođen, koji je znači reguliran ovakvim ili onakvim mjerama, na svojim leđima iznesti zdravstvenu sigurnost sam, kako postoji rizik. Prema tome mi govorimo ovdje... Ali ne postoji rizik. No. Nije nimalo veći rizik popiti kavu u kafiću, nego u pekari, na benzinskoj stanici, u trgovini. Shopping centri su otvoreni, skijališta su otvorena, gradski prijevoz, javni prijevoz je otvoren. Jedino kafići i teretane nisu otvoreni. Ali to bi bilo bolje da kažu epidemiolozi sami. Ljudi koji oni su to... ti koji su ih zatvorili. Bez razloga, bez dokaza. Znači, da se vratimo. Postoje dva segmenta. Postoji segment zdravstveni za koji zaista treba ono što se zove u medicini čuti drugo mišljenje. Prema tome, zaista treba ponovo staviti to na stol i razgovarati i vidjeti gdje su te točke rizika. Ali da se vratim na ovo prvo. Prema tome, ako je taj segment društva pogođen da na svojim leđima ovako ili onako nosi rizik te zdravstvene sigurnosti, a zdravstvena sigurnost je neupitna, onda moramo vidjeti što je ta pojačana odgovornost države u cjelini. Prvo, da propita da li je to zaista tako, a drugo, da to iskompenzira. Jer prema tome, na teret stabilnosti ne može biti samo na jednom segmentu ekonomije. Evo, ministre, ma sa 4000 zaraženih došli smo na 100. Zatvaranjem kafića i svih ovih koji su tu. I nitko ne govori... I nitko... županija koje su kinute tri dana kasnije. Smijem završiti rečenicu. Hoćete biti parlamentarni? Lijepo vas molim. Ja sam vas slušao. Znači, imamo situaciju o kojoj govorimo sljedeće. Nitko ne govori o proizvođačima koji su vezani na ugostitelje. Oni ne kažu da će umreti od gladi. Samo ugostitelji će umreti od gladi. Sorry, znam da je teško. I ja isto radije zaradim 15.000 kuna nego da dobijem 4 i da to bude milostinja. Ali u ovom času to je jedina mogućnost da se zadrže radna mjesta i da svi zajedno preživimo. Ministre, evo, čuli ste dosta toga u ovome krugu razgovora. Nekako ispada da nemaju u sklopu ovih mjera svi jednako pravo na rad, upozorava se na određene nelogičnosti, na neke paradokse zapravo u tim donesenim mjerama. Vidite li vi možda neke nelogičnosti? Je li moguće izbjeći te nelogičnosti? Pa vi Hrvatsku možete promatrati kao paradoksalan slučaj. S obzirom na činjenicu da živimo u Europi koja je cijela u lockdownu. U ovom trenutku dok mi ovdje razgovaramo, Budimpešta je u policijskom satu i neke druge zemlje. Dakle, neka gospodin Orešanin takvi koji propagiraju zapravo novu vjeru u kontekstu epidemiologije u Hrvatskoj u odnosu na sve ostale europske zemlje, neka kratko iskomentiraju zašto je u tim zemljama to tako. Zbog čega sva europska društva danas
se pitaju da li će ići u još stroži lockdown vis-a-vis novih sojeva virusa, gospodine Urešanin, to je pitanje za vas i za gospodina Bujasa. A nismo u, a vi ste u situaciji u kojoj pozivate ljude na bunt. Dakle, u situaciji u kojoj je Hrvatska danas, ne. Dopustite, pozivamo molim vas. Da se izbore za svoja prava. Dopustite da netko nešto kaže mimo vas. Danas u emisiji, bez obzira pa na nas. Pa kada prozivate? Dakle, imamo situaciju u kojoj je cijela Evropa zatvorena. Imamo situaciju u kojoj zemlje promišljaju o daljem zatvaranju. Imamo situaciju u kojoj su mjere u Hrvatskoj među najfleksibilnijima u cijeloj Evropi. I u toj situaciji mi propitujemo cijeli sustav, njegovu pravednost i mogućnost da se on dodatno fleksibilizira. Ne, ja govorim, slažem se, ali ovako, ajmo zadržimo se samo na ako trenutku. Ako još jednu misao. Ali, ministre, samo jedna stvar, molim vas. Dakle, stvorila se jedna fama oko te kave za van, kao da puno toga ovisi ko će prodavati tu kavu za van. Zašto tu kavu za van ne mogu prodavati kafići, a ja je mogu kupiti na benzinskoj stanici, u pekarnici, ne znam, u McDonald'su također, ja se ispričavam na reklami, ali mogu. Zato što je svaka vrsta okupljena zapravo potencijalno žarište koronavirusa. Jeste li možda, recimo, evo ovako, zadržat ću se na Zagrebu, jeste li, oprostite, ali jeste li možda u petak na večer ili u subotu možda bili na Jarunu, tamo ima par lokacija gdje se, eto... Možete li mi dozvoliti da odgovorim na pitanje? Ajde, može. Ako ćete me pitati, ako ne mogu drugi voditi ovdje raspravu. Dakle, svako okupljanje, nekoliko ljudi bez maski je potencijalno žarište koronavirusa. To kažu epidemiolozi. Na svim tim mjestima na kojima se događa prodaja kave i danas, imate situaciju da ljudi stoje u redu i odlaze iz tog reda. Terase kafića, zatvorene, poluzatvorene, sa sjedaljkama koje tamo stoje i postoje. Onog trenutka kad ljudi kupe svoju kavu, dakle, nakon toga bi trebalo uslijediti situaciju u kojoj ti svi ljudi koji kupe svoju kavu tamo negdje odu. Dobro. Možemo li mi to očekivati? Tko će to kontrolirati? Kako ćemo se dovesti u situaciju da naše olakšanje tom kavom i činjenica da ćemo podijeliti nekoliko rečenica s prijateljima neće pretvoriti ponovno tu istu terasu u žarište koronavirusa. Ko će odgovoriti na ta pitanja? Evo, probajte odgovoriti. Evo, vi možete jamčiti da se ljudi kad kupe tu kavu neće družiti na terasi toga kafića. Iako, ministre, ja se šećem i odlazim na neka mjesta, vidim šta se događa pa i niko to ne kontrolira. I tekako ima skupljanja. Vjerujte mi, ne razilaze terasama. Se kad kupe kavu. Recite. Oni su i sada na tim terasama. Dakle, ljudi su u shopping centrima satima, dođu na posao i tamo isto sjede satima, dođu u tvornicu u kojoj rade i tamo se isto grupiraju satima, dođu u školu, tamo su satima, voze se autobusima, vlakovima, tamo su satima, skijaju, idu u toplice, tamo su satima, idu u pekaru, uzmu kavu, ali eto, u kafić ne mogu ići uzeti kavu. Eto, gospodine Vedriš, to je problem. Ako se ova situacija s ovim lockdownom nastavi, što vi mislite, pa će kazati i ministar, koliko zapravo vlada može izdržati s tom isplatom potpora za očuvanje radnih mjesta, s tom nadoknadom fiksnih troškova? Pa sve ovisi o njenom opredjeljenju. Naime, kad gledate svijet, Evropu, onda imate vlade države koje su zauzele stajalište da je ključna stvar očuvati gospodarsku strukturu i da je to prioritet, a da stanje javnih financija može to otrpjeti tim prije što su kamate na povijesno niskim razinama. Prema tome svako zaduživanje ne stvara neke dodatne troškove. Tako da je moje duboko uvjerenje da vlada ima odgovornost, a i sposobnost i mogućnost da u jednom produženom vremenu od 2-3 mjeseca o kojem očekujemo da će se stvari pomaknuti na bolje, potpomogne i zadrži tu strukturu gospodarstva, jer ne zaboravite, u to područje su investirana i znatna sredstva u opremu, tu su krediti, tu su sigurno i kvaliteta usluge. Tako da očuvanje tog dijela gospodarstva mora biti po meni prioritet za vladu, a kažem, ukoliko se odluči, zato sljedeći će put jednog dijela evropskih zemalja koje je to već napravio. Gospodine Zoriću, što mislite, koliko vlada ima još prostora možda za jačanje tih mjera razno raznih potpora, naknada u slučaju da se ovaj dugotrajni lockdown nastavi? Evo, kažu da će možda i u Hrvatsku već se taj virus mutirani, brazilski, opasniji, zarazniji, možda i patogeniji nalazi u našem okružju, pa ako dođe u Hrvatsku, ovo bi se moglo i nastaviti. Mislim, ovo se može otegnuti u besvijest. Može se otegnuti, mi zapravo ne znamo, pogotovo s ovom situacijom sa cjepivom, koje još uvijek, kojega nema u dovoljnoj količini, a i
propituju se učinci toga cijepiva, ali ja se nadam da će ono dati određene učinke kada bude procijepljena dovoljan broj ljudi, ali koliko će to trajati, ja zaista ne mislim da igdje u svijetu danas ima proroka koji bi se to usudio reći. Mislim, međutim, da vlada može se nositi s time. Zašto? Zato što većina ekonomije ipak radi. Uh-huh. Ipak radi i to je dobro. A iz toga što možemo u ovom segmentu računati na određenu međunarodnu, odnosno pomoć iz fondova solidarnosti Europske unije, kako se i to govori i kako funkcionira. Tako da ja mislim da su ove mjere što se toga tiče odmjerene u tom smislu koliko vlada može i koliko bi to moglo trajati. Naravno da bi bilo najbolje da to čim prije stane i naravno da bi bilo jako dobro da se Hrvatska može, što je moguće, čišća od tog virusa, pripremiti za onu sezonu kada se očekuje prilično veliki priliv turista, jer sve su najave da će potražnja za putovanjima biti veća. Ali ono što je naš i u tom smislu ključni problem je hoćemo li održati stabilnost društva, hoćemo li dovoljno dobro objasniti narodu zašto nešto treba, a zašto nešto ne treba, kako se nosimo u odnosu s onom odredbom Ustava da smo svi jednaki pred zakonom, jer meni se čini da je to izvor nekih problema. Ljudi će spomenuti bio sam ovdje, bio sam ondje, ljudi kupuju, ljudi dolaze, odlaze, a ovi neki drugi ne mogu. Vidite da profesionalni sportaši prve, druge skupine ili kako se ona već zove mogu trenirati, ali nekom je važno da je sportaš prve, druge skupine, meni je važno da sam sportaš amater. Dobro. Ali ja ne mogu. Dakle, nismo ili barem se tako percipira svi jednaki pred zakonom. I ja mislim da je tu ključna odgovornost da se te mjere s epidemiološkog aspekta dovoljno dobro objašnjavaju, da ih laici razumiju zašto nešto treba biti zatvoreno i zašto nešto može biti otvoreno. Evo čujemo i mišljenje. Tu mislim da imamo hendikep u razumijevanju, nedostatak, i tako dugo dok se taj nedostatak ne bude uspješno otklanjao, mi ćemo imati to u nervozu. A nervoza nije dobra jer jedna najmanja iskra može zapaliti i dovesti do neželjenih posljedica. Evo čujemo mišljenje i obrtnika i Hrvatske gospodarske komore. Jel vi u potpunosti shvaćate onda te mjere? Jel to dobro iskomunicirano zapravo s vašim članovima, evo primjerice? Ajmo ovako, ako vlada ili sabor donese neku uredbu ili donese neki zakon, jel tako? To imamo zakon o PDV-u, ako ga ja ne platim, povučem kaznu, imam probleme. Ja ne želim propitivati nešto što je donio netko koji je dobio mandat da vodi državu. Ja samo želim znati hoćemo li mi imati mogućnost da budemo barem u jednom dijelu obeštećeni, da zadržimo naše radnike, jer moj posao je brinuti o obrtnicima. Dobro. I moj posao je brinuti da osluškujem što njima treba, evo kao što je sada bilo ovaj slučaj sa režijskim troškovima koje smo za 12. mjesec morali platiti prvo i tražiti refundaciju, a već 2. siječnja mi smo pisali i tražili smo da ih predamo njima, da dobijemo novac, da ih tek onda platimo. Znači, to je naš posao. Ja sada ne želim raspravljati o liječničkim stvarima jer se u to ne razumijem. Ja želim znati hoćemo li mi imati mogućnost da možemo početi raditi, da imamo sigurnost i ako to bude 15. veljače, dobro, da onda znamo da unaprijed se možemo pripremiti, jer zaista ugostitelji to moraju znati da bi se mogli pripremiti. To je bit ove cijele priče. Gospodine Burilović, evo kako je vaše mišljenje o ovoj temi i vjerujete li da će se 15. veljače zapravo nešto promijeniti? Ja jesam optimist s obzirom na ove rezultate koje imamo ovih dana. Ja nisam epidemiolog i ne mogu govoriti o tome, ali isto tako mogu reći u svim onim predlozima koje je HGK komunicirala s vladom oko zatvaranja i oko otvaranja, i moram reći gdje su uistinu dobar dio naših primjedbi, odnosno mjera i predloga prihvatili, a ne naših, nego naših članica, dobili smo dovoljno do znanja kvalitetu da dali su nam do znanja da će mjere biti, dakle, refundacija sredstava za ove mjere koliko god bude, ne daj Bože, zatvaranje gospodarstva.
Ali ono što hoću reći, pa na kraju krajeva iz ovih sredstava koja mi trebamo povući iz Europske unije, dobar dio sredstava je upravo za oporavak, za stvaranje otpornosti i tako dalje. Ja sam optimist zbog ovih rezultata, bez obzira što nisam epidemiolog, da će se sa 15. već otvoriti taj klas coffee to go, ili ja bih ga danas više nazvao coffee to stay, jer niko ne ide kad uzme tu kavu. Da će doći do toga, doći će do toga i otvorit će se vjerojatno i teretane. To je moj, kažem, to je moje razmišljanje. Ja vjerujem da ako se nastavi ovim tempom, ali vjerujte mi da ove odluke stožera, opet ne ulazim u epidemiologe, nego stožera koji je opet vladino tijelo, da se oni donose na način da stvaramo dobre pretpostavke. A slušajte me dobro šta je za Hrvatsku iznimno važno. U dvije rečenice pa idemo dalje. To je dobra turistička sezona. To smo dobro učinili prošle godine. Ja se nadam da ćemo i ove godine. Pa upravo... Ovo je dobar zalog. Dakle, ovo sada malo držanje još, a vjerujte mi, nije dugo. Još ću vam jednu stvar reći. Nama je turistička sezona kretala pred Uskrs. I sada, ako želimo pred Uskrs kvalitetno da krenemo sa turističkom sezonom, onda je upravo ovo zatvaranje koje je u odnosu na druge države relativno još blago, dobar zalog za dobru turističku upravo sezonu. Upravo sam o tome o htio promovoriti. Ministre Ćoriću, vaš kolega u vladi, ministar Božinović, je danas rekao da se aktualnim provođenjem restriktivnih mjera pokušavaju stvoriti preduvjeti za uspješnu turističku predsezonu i sezonu, da možemo se reklamirati, kaže, kao epidemiološki sigurna država za goste. Imate li vi onda u vladi jasnu sliku, naravno u brojkama, što je epidemiološko sigurno, a što nije sigurno, da bi na temelju toga donosili nekakvu odluku o otpuštanju mjera? Imamo. Dakle, epidemiolozi koji djeluju pri stožeru i medicinski tim tamo je potpuno svjestan činjenice, prije svega da se nalazimo u vrlo osjetljivoj fazi. I ova osjetljiva faza u kojoj se nalazimo, ukoliko nastavimo biti odgovorni sljedećih par tjedana, kako su evo i neki ovdje govornici rekli, otvara nam tu mogućnost. Imajmo na umu činjenicu da prije nekoliko tjedana nismo imali pojma da postoje novi sojevi virusa. Danas smo toga itekako svjesni. I cijela Europa drhti zbog toga. Dakle, upravo u okolnostima gdje je stalna promjena okolnosti, nažalost, to je doista tako, kako je to bilo prošlo proljeće, pa onda ljeto koje je izgledalo bolje, pa smo onda u drugoj polovici 8. mjeseca ušli u probleme i onda smo se morali zatvoriti nakon toga. Mi kontinuiramo, promišljamo kako i na koji način s jedne strane učiniti život prihvatljivim i što je moguće normalnijim, a s druge strane spriječiti eskalaciju koronavirusa. A hoće li se pojavom tih novih mutacija virusa produljivati lockdown pa skoro do beskraja onda? Neće se produljivati do beskraja zato što se nadamo da će s jedne strane proces cijepljenja, odnosno procjepljivanja pučanstva na razini Europske unije pa i Hrvatske, a s druge strane i sve veća spoznaja o tome u kojem smjeru i kako koronavirus reagira, u konačnici iznalazak lijekova, neki su prošli tjedan afirmirani, ići zatim da se ove pošasti riješimo. Međutim, dozvolite. Dakle, najgori mogući scenarij za hrvatsku ekonomiju. I ja sam siguran da ako postoji išta oko čega ćemo se ovdje složiti, to je to. Je da sad relaksiramo, trenutno da relaksiramo, a da nam za mjesec dana, pred Uskrs, kada dolaze prve značajnije grupe gostiju, već su najavljene u Hrvatskoj, dođemo u situaciju da nam brojke buknu i da moramo ponovno ići u lockdown. To jednostavno nije opcija. Profesore, ne znam jeste li čuli, ali ruski veleposlanik u Hrvatskoj danas je dao jednu vrlo zanimljivu ponudu. Rekao je, ako Hrvatska zatraži rusko cjepivo, nema problema, dobit će ga. Znamo da to cjepivo u ovom trenutku ne možemo zatražiti, jer postoji ta zajednička nabava na razini Europske unije. Ali, na primjer, ako ćemo u konačnici gledati tu ekonomsku relaksaciju, otpuštanje tih mjera, pa zašto ne bi nabavili to rusko cjepivo da skinemo više taj lockdown s dnevnog reda? Pa evo, Mađari soliraju također. Pa znate, znajući hrvatsku situaciju, za čas bi nastupila polemika tko će to rusko cjepivo koristiti ili koga neće koristiti. Kazala mi je profesorica Markotić da je rusko cjepivo dobro. Iz prve ruke. Ako je ona to rekla, onda to sigurno ima svoju težinu i zdravstvenu i profesionalnu. Međutim, sva cjepiva, bez obzira kojih je proizveo, moraju proći istu proceduru verifikacije od strane Europske unije i Europske komisije. Znači, svako cjepivo je dobro, samo mora proći kroz taj, ja bih rekao, sanitarno-zdravstveni koridor.
I ako se to desi, nećemo biti sigurno jedina zemlja ili mi ili Mađarska koja će primjenjivati cijepivo ne samo dva ili tri proizvođača, nego više njih sa više strana. Jasno. Poštovani gosti, poštovani gledatelji, evo u samoj smo završnici emisije. Ajmo čuti neke od vaših Facebook komentara. Postavili smo pitanje, treba li popustiti epidemiološke mjere kako zahtijevaju nezadovoljni poduzetnici? Pa da vidimo što pišete, kako to komentirate. Zoran Košpenda, nisu bitne epidemiološke mjere, one su takve kakve jesu i poštujemo ih, ali naglašavam, ekonomske mjere ravne su katastrofi. Većina nas koji primamo 4000 kuna dovedeni smo u siromaštvo i ovrhe, jer s tim ne možemo funkcionirati, a poduzetnici također. Odštetu svim radnicima i poslodavcima pod obvezno, jer ćemo se doslovno svi morati odseliti. Bujar Letaj, vlada treba poduzetnicima kojima je zabranjen rad isplatiti 70% od prometa 2019. Tako rade članice Europske unije i jedino tako mogu još izdržati produljenje ovih mjera da svi ne propadnu. Spomenka Vnučec, da, trebalo je davno otvoriti kafiće, restorane, fitness dvorane, naravno uz preporučene mjere. Trgovački centri puni su već mjesecima, autobusi također, u pekarnicama se prodaje kava. Toplice i bazeni rade, a djeca ne smiju vaterpolo trenirati. Toliko nelogičnosti oko mjera, kao da su ih preporučila vrtićka djeca, a ne tobože stručni stožer. Željko Tvrdić, moramo se fokusirati na turističku sezonu koja nam stiže za koji mjesec i zato moramo izgurati sa ovim mjerama da je dočekamo spremni i da bude uspješna kao i prethodna s obzirom na specifične okolnosti. Dario Radman, eventualno popuštanje mjera trenutačno je jako riskantno za sigurnost i zdravlje građana. Do toga pogotovo ne smije doći bilo kakvim ucjenama od strane onih kojima je profesija teorija zavjere. Ivica Krištić, treba naći model kako dugoročno pomoći gospodarskim granama koje su najviše podnijele teret pandemije, a vladajući to ne rade, da je imalo pravde i poštenja, PDV u ugostiteljstvu sljedećih bi 3 do 5 godina trebao biti 5%. Marko Kozina, neka se svi ovi navedeni goste stave na 4000 kuna, pa nek tek onda pričaju o COVID-u, do tada oni o tome mogu pričati isto koliko ja o atomskoj fizici. Ministre, što biste rekli Marku? Pa rekli bi Marku da u ovom trenutku hrvatska vlada svim našim gospodarstvenicima, odnosno onima koji su pogođeni mjerama i najviše pogođeni lockdown, pomaže na tri načina. Sufinanciranjem plaća za radnike s jedne strane, s druge strane fiksnim troškovima i s treće strane likvidnošću. Mi ne iznalazimo četvrti način na koji bi to bilo moguće u ovom trenutku. Maksimalno smo se financijski napregnuli i odgovorit ću na pitanje koje se u jednom trenutku ovdje i postavljalo. Koliko dugo ćemo to raditi? Onoliko dugo koliko to bude potrebno. Niti fiskalni deficit, niti javni dug nisu primarne varijable funkcioniranja hrvatskog gospodarstva. Profesor Vedrić je to otvorio kao pitanje i ja mu ovim putem i njemu i cijeloj hrvatskoj javnosti odgovaram. Nama su primarne varijable, gospodarski rast, odnosno održivi gospodarski rast i radna mjesta. I na tome smo radili cijelo ovo vrijeme. Gospodine Buriloviću, jedno pitanje nevezano uz temu emisije. Evo, danas je u javnost izašao podatak o vašoj plaći u Hrvatskoj gospodarskoj komori. Dakle, 23.000 kuna na ruke. Ako se tomu pribroje naknade koje dobivate kao član nadzornog odbora INE i Podravke, pa zatim još kao član uprave Državnog fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, sve skupa dobivate 56.000 kuna mjesečno na ruke. Jesu li to točni podaci? Je li to pravedna, odgovarajuća plaća, naknada za postignute rezultate rada? Dakle, ja prije svega želim naglasiti da sam ja danas inzistirao da se objavi moja plaća. S obzirom da podsjetim, Hrvatska gospodarska komora nije državna institucija, nego je stručno-poslovna organizacija, da ja nisam državni dužnosnik, ne podliježem zakonu o sprečavanju sukoba interesa, ali sam rekao, ja želim biti transparentan i reći koliko je moja plaća, da ona je 23.000 kuna. Kao čovjek koji se 30 godina bavi poduzetništvom i još od 90. ima svoju tvrtku, naravno da imam i određene prihode i neke druge koje sam u ovih 30 godina stvarao i da s obzirom na ove okolnosti gdje ljudi teško žive, to možda za nekoga izgleda jako puno, potpuno mogu razumjeti. Ovi neki iznosi koji su danas spominjani i ostali nisu točni, ali moja plaća u Hrvatskoj gospodarskoj komori točna je 23.000 kuna.
Dobivate li na ruke na ime ovih drugih iznosa i još ta, tu razliku do 56 tisuća? Ja imam još, rekao sam vam, primanja u određenim institucijama i nešto preko svog privatnog biznisa, ali mislim da nije vrijeme da o tome govorim, niti je umjesno da govorim o svojim privatnim poduzetničkim aktivnostima. Gospodo, nismo večeras spominjali ukidanje tih parafiskalnih nameta, organizirat ćemo jedno posebno otvoreno i posljednja minuta za vas. Za srijedu najavljujete prosvjed u središtu Zagreba. Kakav odaziv očekujete? Ako dođe, ne znam, više od 25 ljudi, kako mislite poštivati epidemiološke mjere i zapravo što očekujete od tog prosvjeda? To je akcija u kojem želimo svim građanima i poduzetnicima omogućiti da kažu što misle o mjerama i kako utiču na njihove živote, na njihov opstanak, na njihovo mentalno zdravlje. Ukoliko dođe više od 25 ljudi, imat ćemo redare, osigurat ćemo da ne bude nikakvih rizika i da se poštuju epidemiološke mjere. Pozvao bi naravno sve gledatelje i gledateljice da dođu i kažu šta misle. Pozvao bi naravno sve da su član udruge Glas poduzetnika, koja je sa 15.600 članova najveća neprisilna udruga u Hrvatskoj, i naravno da potpišu peticiju za ukidanje parafiskalnih nameta. Može li vas ovaj... Ja ću rečenicu, ako to zvolite. Ali kratko, već smo prelazili vrijeme. Kratko, postavljam pitanje, zbog čega smo na različitim stranama? Naš interes je isti, to je prva stvar. Druga stvar, nisam vas čuo da spominjete ZAMP, koji je daleko veći od bilo kojeg parafiskalnog davanja, jer smo vam target postali Gospodarska komora i Hrvatska obrtnička komora. Dobro, pa mi smo na istoj strani, gospodine Orešković. Hoće li vlada popustiti pod nekim konkretnim pritiscima tipa ovog prosvjeda? Jedna rečenica za kraj i dosta više. Znači, svi smo u stanju komentirati i promišljati. Međutim, odgovornost za ekonomsku i sve ostale politike u Republici Hrvatskoj snosi vlada Republike Hrvatske. Mi nosimo odgovornost i za živote i zdravlje naših građana. Dobro. I dok god je to tako, dok god smo mi, oni koji vodimo zemlju, postupat ćemo odgovorno i mislit ćemo na sve njih. I tu za večera stajemo. Gospodo, hvala vam puno što ste bili gosti večerašnjeg Otvorena. S velikim zanimanjem pratit ćemo daljni razvoj situacije. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti također. Lijep pozdrav i laka vam noć.